Badnje veče iščekivanje najradosnijeg kršćanskog blagdana Božića zabilježili smo u crkvi Svetih Ivana i Pavla u naselju Bešpelj, 30 km udaljenom od Jajca. Svečanom ponoćnom misnom slavlju koje je služio fra Jurica Periša, u stanovnike ovog, ali i susjednih sela prisustvovali su mnogi koji žive daleko od rodnog kraja. Jer kažu, Božić je ipak najljepši ovdje. Porodica Frane i Klarića spremna je za polazak u obližnju crkvu i iščekivanje trenutka u kojem je prije više od 2000 godina Isus u liku malog djeteta stigao među ljude donoseći ljubav i mir. Dolaze ljudi iz okolnih sela, znači trudimo se da nas je što više, u što većem broju da proslavimo svetu misu ponoćku. Veseo blagdan, radostan, najradosniji blagdan kojeg imamo u našoj katoličkoj vjeri. Na putu do crkve pridružuju im se brojni vjernici koji radost Božića žele podijeliti jedni s drugima. S njima i sestra Nikolina koja nakon 27 godina službovanja u europskim zemljama Božić dočekuje u domovini. Ona ponajbolje razumije nostalgiju onih koji ovaj blagdan dočekuju daleko od rodnog mjesta, ali i radost vjernika u zajedničkom iščekivanju Božića. Koliko sam ja god tamo se navikla i bila, ali kad dođe Božić onda nešto proradi u srcu, aha, ipak sam ja u stranoj zemlji. Kad se molim Bogu i kad sam u crkvi za svoju djecu i evo, imam 3 mala anđela, 2 su ostala spavajući. Ovo je noć kad mislimo samo na druge, na bolesne, na same, na žalosne i volimo cijeli svijet, da možemo zagrliti bi vas sve. U zajedničkoj molitvi posebno je naglašena potreba pronalaska mira, ljubavi Isusa u ljudskim srcima te odgajanja mladih generacija da poštuju jedni druge. Uz čestitke i posebna poruka sa Bešpelja u ovoj blagdanskoj noći. Isus dolazi i ovog Božića i u našu domovinu. Dolazi u našu domovinu Bosnu i Hercegovinu, u sve obitelji onih dobrih naših i Bosanaca i Hercegovaca kojima je zajedničko jedno. Napredak i dobro ove zemlje. Nakon molitve ponovo zajedničko slavlje pred mjesnom crkvom i naravno kolo i tradicionalna pjesma koja se bez obzira gdje ih životni putevi vodili otima od zaborava. Jer rodni kraj i vjera koja ih okuplja, barem za blagdane, čini ih snažnijim.